Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas je s nama Ivan Vilibor Sinčić iz Živoga zida. Inače, svaka vam čast ako ste danas odabrali Sinčića i mene umjesto izleta ili posjeta prirodi. Dobar dan, gospodine Sinčiću, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, gospodine Stanković, hvala vam na pozivu. Inače, da se naslonim na slavnu tradiciju naše poljoprivredne emisije koja ide prije nas, pa da recimo krenem u tom stilu, manje je poznata stvar, da ste se vi bavili uzgojem batata. Možete reći šta je to batat, jel se sad kao saborski zastupnik bavite s time, ili ima tu novaca, da tako kažem? Pa ima novaca itekako, na veliko ga možete prodati za tako 4 kune, na malo 10, čak i 15. Batat je, kažu, slatki krumpir, iako genetski to nije krumpir, to je nešto slično slaku. Cvijet mu je sličan slaku, list mu je sličan slaku, to je zapravo korov. Zato ne trpi mnogo herbicida. Time se bavim već jedno 4 godine. Polako sam povećavao površine, ali ove godine ne, jer ne stignem. Primijetio sam prošle godine kad sam posadio puno, nešto manje od hektara, da ne stignem se kvalitetno posvetiti i poljoprivredi i politici, što mi je žao. Više me privlači poljoprivreda od politike, ali... Dobro, imate vremena. Je li to zahtjevna kultura? Nije zahtjevna kultura, ne trebaju niti mnogo vode, možete ju, najbolje da je uopće uzgajate bez pesticida, bez herbicida uopće ne trpi, jer kažem, uništili bi kao što bi uništili slak. Kažete na veliko 4 kune, na malo 10 do 15. Je li rezerviran otkup, da tako kažem? Možete li vi to prodati nekome? Imate u Hrvatskoj nekoliko firmi s kojima možete, dakle, od kojih kupite sadnice i onda kad vam rodi jednostavno njima prodate, možete prodavati malo na tržnici. Na tržnici je relativno dobro se proda, kažem, do 15 kuna čak. Prošle godine imali ste 11.000 sadnica. Kako je to uspjelo? Jeste da šta ja opet na novce, jeste zaradili šta od toga? Pa nismo baš puno zaradili, tu smo negdje oko nule, možda čak i ispod nule, jer kažem, godina je malo zakazala pred kraj, malo je urod podbacio, eto, proda se ovako na tržnici. Dobro, znači, ako jednog dana saborski zastupnik više ne budete, u poljoprivredu se možete i hoćete vratiti? Apsolutno. Htio bi se vratiti u svoj Karlovac i da tamo sa svojom obitelji bavim se i poljoprivredom i svojom strukom. Inače, batat je to kultura koja je tretirana na neki način GMO ili nije? Ima li GMO batata ili su samo, da tako kažem, organski, izvorni? Pa koliko mi je poznato, nema GMO batata. GMO biljke su vam uglavnom pamuk, kukuruz, ne znam, ljuljana repica. Batat nije atraktivan još. Jučer je bio prosvjed protiv GMO-a u Hrvatskoj. Jeste li bili na tom prosvjedu, dali mu podršku? Kako je vaše stajalište? Nisam bio osobno na tom prosvjedu, imao sam druge obaveze. Treba poduprijeti sve ono što je dobro. To je bio prosvjed protiv TTIP-a, dakle Transatlantskog trgovinskog investicijskog partnerstva, koja je zapravo glavni preduvjet da se spriječi širenje GMO-a u Hrvatsku. I sad mi je žao, imali smo nedavno, u Saboru došle su izmjene i dopune zakona o genetski modificiranim organizmima. Tamo je čak stajalo dosta liberalizacija stanja. Dakle, ovog časa vi po zakonu ne bi smjeli uzgajati ovdje GMO biljke. Međutim, ono što se tim zakonom predlaže, da se, dakle, uvode nekakva pokusna polja, što je nemoguće. Jer govori se o nekakvom suživotu genetskih i negenetski modificiranih organizama, što jednostavno ne stoji, dolazi do kontaminacije. Primjenjuju se pravila koja vrijede za velike zemlje, za, ne znam, Australiju, za Kanadu, za Brazil, gdje su farme po 5000 hektara. Evo, baš sa jedne naše tribine koje smo organizirali, kaže jedan profesor u Australiji, farma manja od 5000 hektara, socijalni slučaj to bio potporu države, a naša farma prosječna 5,6 hektara. Dakle, ne mogu se ista pravila primijeniti u Republici Hrvatskoj. Inače, to okrupnjavanje zemljišta je problem. Kod konvencionalne poljoprivrede. Tako je. Ta mala obiteljska gospodarstva su kod nas najveći problem, ali to je već godinama problem. Što kažete na najnoviju studiju koju je izradila Američka akademija znanosti, koja kaže 50 stručnjaka, ne znam da li ste čuli za nju, 50 stručnjaka, ovaj tjedan je objavljena, je istraživalo. Uglavnom su se bavili onime što je do sada objavljeno o GMO-u. Nekih 900 studija su proučili i zaključak im je sljedeći. Nema štete za ljude, nema štete za životinje. Ne vjerujem da je to točno. Gledajte, vi nemate
testiranja na ljudima. Ko bi htio pristati sad jesti takve proizvode, još su tretirani sa mnogo kemikalija, glifosatom i tako dalje. Ono što mi imamo se testiranja na sisavcima, najčešće na štakorima ili nekakvim zamorcima, bilo je u Saboru spomenuto čak nekoliko istraživanja u zadnje vrijeme na velikom broju uzoraka koji pokazuju da je ta hrana izrazito štetna, da dolazi do nerazvijanja živčanog sustava, razvoja rakova, neplodnosti u trećoj generaciji. Mi zapravo ne znamo je li to štetno ili nije, ali ono što znam da ne želimo biti dio jednog velikog otvorenog laboratorija, što će biti ako za 2 generacije, za 50 godina netko kaže evo, ljudski rod je postao neplodan, a nismo znali, to će biti prekasno. Nećemo se igrati sa time. A ono što je najgore u Hrvatskoj, Hrvatska je to bože sigurna od GMO hrane, ali ono što je rečeno na našoj tribini da velika većina stoke, dakle od čega dobivamo meso, se hrani GMO hranom, tako da indirektno to jedemo, nažalost. Možemo li tako biti rezervirani prema svemu novome što dolazi? GMO je nov unazad 20 godina. Recimo, mobilna telefonija, mobiteli. Kažu isto, ne znamo šta će biti za 30 godina. Hoćemo li, da budem sasvim otvoren, dobiti tumore na mozgu od toga što imamo stalno prislonjene te uređaje ili nećemo. Međutim, niko ih ne odbacuje. Gledajte, kad se pojavila prva električna struja tamo početkom 20. stoljeća u masovnoj upotrebi, uopće nije bilo plastične izolacije. Ljudi su to izolirali, ne znam, drvom, vunom, ničime, pa su ljudi stradavali. Onda su se našle metode da to postane sigurno i danas je to opće prihvaćeno. Moramo naravno biti oprezni pri uvođenju novih tehnologija, ali ono što sigurno znam, konkretno kad se tiče Monsanta, da ne smijemo dozvoliti da jedna ili nekoliko korporacija, sad bi Bayer htio kupiti Monsanto, da dobiju apsolutnu kontrolu nad proizvodnjom hrane, nad proizvodnjom sjemena, jer to je onda neoliberalni fašizam. Onda korporacije jedu građani i jedu volju građana. Mi ne želimo biti jednostavno želimo biti pokusni kunići. Prosvjed za GMO jučer, također jedan popraćeniji medijski prosvjed i veći, bio je prosvjed protiv pobačaja. Kako je vaše stajalište o tome? O pobačaju? Tako je. A to je bilo i često pitanje tijekom kampanja, ili tako? Ne znam, možda se nešto promijenilo među vremenu. Ja ću vam reći svoj stav i dalje. Dakle, ja sam osobno protiv pobačaja, međutim ne bi mijenjao sadašnje zakonodavstvo. Moramo se svim silama mi truditi kao političari prije svega da se stvore uvjeti da nema razloga da ljudi odlaze na pobačaj, jer velika većina ih je iz ekonomskih razloga. Što se tiče vaše aktivnosti u Saboru, kako biste je ocijenili? Ono što radite u zadnja 3 mjeseca, dakle vaš novi posao. Ovdje sam doznao jednu zanimljivost, pa je možete prepričati. Vi ste uspjeli zamrznuti svoj status na studiju. Kojem? Kako? Da, ja sam znači sada na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, na FER-u, na studiju automatike. Evo, i prodekan mi je odobrio, dakle, mirovanje statusa studenta zbog obavljanja dužnosti u Hrvatskom saboru. Evo, to je ovako jedan presedan. Obično se to daje zbog bolesti, trudnoće ili vojnog roka, ali moj slučaj je malo drugačiji. Dakle, ono što sam vas pitao, Sabor, ajmo krenuti od onih najbanalnijih stvari. Dok nije saborska sjednica, ljudi su u Saboru. Kako doživljavate jednostavnu situaciju tamo? Pitali su vas, ali ne čitaju svi ljudi novine pa ne znaju, pa ću vas ja ponovno pitati, družite li se s nekim, imate li favorita, nekog popijete li s nekim kavu, ručate li, jednostavno kako provodite vrijeme, a dok niste u sabornici ili niste na odboru? Pa gledajte, u Saboru imate, ajmo reći, dvije vrste sjednice, prije podne i poslije podne. Prije podne počinju u 9:30, tad su sve kamere tamo, tad dolaze, ajmo reći, ovako malo teškaši, recimo Milanović kad dolazi, bio je 2-3 puta, dolazi uvijek ujutro, prvi se javi, onda on nešto kaže, to svi prenesu. A popodne su rasprave nema više živosti, više su ideološke prepucavanja, prošlost, pozdrav ovaj, onaj, ideološke teme. Ja osobno ne družim se mnogo sa zastupnicima, nemamo nekih zajedničkih dodirnih točaka, vjerojatno mi neki baš niti ne vole. Međutim, ima u Saboru nešto kvalitetnih ljudi, raspršenih po više stranaka, koji ne pripadaju te stranke. Pa to mi je zanimljivo. Neki od gledatelja misle da ste vi apsolutno protiv svih i protiv svega. Ko vam je, recimo, u Saboru konstruktivan? Pa gledajte, ne bi sad išao... A sami ste spomenuli, Jesam, kažem, ima u gotovo svim strankama ljudi koji ipak nekako razmišljaju slobodno nešto napraviti za opće dobro, ali često pokleknu pod stranačkom stegom, možda se boje da neće biti ponovno izabrani. Recimo, najbolji primjer vam je Josipović. On dok je bio vezan uz SDP, lako je prolazio, bio je predsjednik. Kad je stradao u predsjedničkoj kampanji, išao je sa svojom strankom, nije dobio ništa. Nažalost, tako je naš posložen politički sustav.
da nema slobode. Jednostavno, zastupnici su ucijenjeni. Ako hoćeš biti u Saboru, a ne će se naviknuti na taj visoki standard, onda moraš slušati što ti se kaže. Da imate 15 ili 20 zastupnika, biste ili im pustili na volju da govore što žele ili bi bila neka stranačka stega? Dakle, moje pitanje je biste li bili isti kao što su i druge stranke? Jer kažu da taj stranački pluralizam može ići do izvjesne mjere. Gledajte, ja mogu garantirati za svoje ljude da će dobro obaviti neki posao. Ali opet, ljudi kad ulaze u brak kažu vječno ćemo biti zaljubljeni. Onda se neki opet rastanu. Dakle, ništa u životu nije sigurno. Za one stvari koje su ključni dijelovi našeg programa, naše reforme, tu naravno očekujem da svi razmišljaju vrlo slično. Znači, tu bi mogla biti pričana o nekoj stezi. A da su pitanja ideološka u Saboru, kao na primjer pitanje pobačaja ili nešto treće, tu bi svakome rekao glasite prema savjesti. Nećemo mi nikoga prisiljavati. Ali opet, kažem, moramo gledati i na to da ne možemo sada svako ići u svoju stranu. Na kraju krajeva nastavimo kupiti ljude koji razmišljaju relativno slično, zato je to i ideja. Ovaj tjedan ste opisali jednu saborsku sjednicu, možete i ovdje ukratko opisati kako vam izgledalo jedno to popodne. Dakle, saborski zastupnici ručaju, malo su, ono što se kaže, sporiji, umorni i tako dalje. Međutim, što onda krene opet nakon toga popodne? Kako to izgleda? Znači, stanka vam je negdje od 1:30, 13:30 do recimo 15 sati. Nakon toga se vraćaju, oni koji nisu imali drugih obaveza otišli. I tad više nema kamera, nema direktnog prijenosa, onda, ajmo reći, ljudi više nisu toliko ušogljeni, malo se oslobode i onda tu počinju ideološki sukobi. Ne znam, zadnji put se pričalo nešto o Thompsonu, je li ili nije, o zločinima u Drugom svjetskom ratu, o pozdravima i sve ono što se na to preslikava. Recimo ovo izvješće pravobraniteljice, koje opet kaže neki ideološki obojeno, neki opet nije ideološki obojeno. Što vi mislite? Ja mislim da je pravobraniteljica... Ja sam kritizirao u kampanji, međutim od tada, drago mi je, povećali su izlazak na teren, mislim za 200 i nešto posto, što je dobro. Oni jedino mogu detektirati stanje. Znači, ljudi se žale na pravosuđe, ljudi se žale na sud, na sudove da ne rade dobro, ljudi se žale na ove ili one institucije, ove institucije ne odgovaraju i tako dalje. Oni mogu snimiti stanje, ali nije problem u uredu pravobraniteljice. Problem je u tim institucijama, problem je u sudovima, problem je u pravosuđu, problem je u nekim ministarstvima, u DUDI-u, institucije koje jednostavno ne rade svoj posao. To sam rekao i premijeru kad je tražio povjerenje. Ako ćete vi, gospodine Rešković, se sukobiti sa lobijima u Narodnoj banci, u DUDI-u, u Poreznoj upravi, ne znam, na nekim drugim institucijama, Državnom sudbenom vijeću koje drži sudce, DORH-u na kraju krajeva, onda ćete nešto napraviti. Ako nećete dirati u to, nego ako ćete dirati tamo gdje je mekano, nećete ništa napraviti. Na kraju, nažalost, to se sada i događa. Oni su krenuli nekim lakšim putem, nastavljaju trend rasprodaja imovine, dizanja poreza, na primjer na nekretnine, smanjenja prava. O svemu tome ćemo pričati. Dajte mi recite, dakle, konkretno, čim vam ljudi dolaze kao problemom, a vi to kao saborski zastupnik ne možete riješiti? Imam, recimo, u svom uredu koji sam čekao 4 mjeseca u Demetrovoj, imam, recimo, stanarsko pravo. Ljudi mi dolaze sa puno problema stanarskog prava, ljude deložiraju, sad još ministar najavljuje stroži zakon da ih potpuno uništi. Imam problem, recimo, pirotehničara koji mi dolaze, koji nitko ne sluša. Imam problem Raiffeisen zadruga, što je loše uređeno onim zakonom o potrošačkom kreditiranju. Zapravo nikoga ni ne dotiče. Imam problema, ne znam, sa nekim poljoprivrednim uzgajivačima i tako dalje. Imam hrpe tih papira i zapisnika sa ljudima što su mi došli i ja dajem prijedloge, dajem amandmane, ali ovi u Saboru ne žele to ni staviti na dnevni red, kamo li raspravljati, kamo li nešto riješiti. I to me izrazito frustrira. Izrazito me to frustrira. Ja sam došao tamo rješavati probleme, riješiti ih i onda idem dalje sa svojim životom. Nisam došao vječno govoriti i ništa ne napraviti. Sad mi pada na pamet pitanje šta mislite dokle ta frustracija može ići, odnosno koliko možete biti frustrirani, jer čovjek, sad imate mandat od 4 godine, dobro, ne znamo koliko će biti trajnost ove vlade, ne sumnjate, jel da? Ali da, pitanje je dokle se može izdržati. Međutim, evo, imamo primjer, to jest populistički primjer, međutim tako je, sljedeći tjedan Sabor opet ne radi, doći će vrlo brzo Europsko prvenstvo u nogometu. 10.6, tako je. Izgubit ćemo pola godine, onda opet zasjedamo tek 15.9. i onda dok se tamo uhodamo, a na dnevnom redu nemate gotovo nikakvih važnih zakona. Imate nekakva izvješća, europske direktive koje bi tako trebale biti tu. Ne znam, imate nekakve dopune starih zakona. Nema ni jedne konkretne reforme. Čak i ono što je, recimo, Most obećavao. Prijedlog zakona 1, da će ukinuti 6+6, do dana današnjega to nije riješeno. Kao smanjivat će financiranje stranaka, to je bilo na raspravi, ako se ne varam, prošli tjedan.
na kraju ispada da će zapravo povećati, ali objašnjavaju da će smanjiti. Zašto? Jer se sada prebacuje, znači nije više od rashoda proračuna postotak, nego je sad od poreznih prihoda, što je dobro. Ali projekcije proračuna govore da će u sljedećih par godina se povećati porezni prihodi, još će doći porez na nekretnine, znači još više poreznih prihoda, znači još više novca strankama. Zato sam dao amandman, jer mislim da je bio 10. negdje kad sam na konferenciji potpisao da ću tražiti 5 puta manje novca strankama. Zato sam napisao amandman da ne ide više 50-55 milijuna strankama nego 10 milijuna na godinu. Ali sad kad vidim kamo se ide, žao mi je možda što nisam tražio 0 iz proračuna. Nek se financiraju sami. Što kažete spomenuli ste 2 prijedloga Mosta, što kažete o ovom trećem, o smanjenju plaća saborskih zastupnika, odnosno o plaćanju prema radu, ajde da to tako kažem? Treba svakog nagrađivati prema zaslugama, tako i nas. Tako da u tom smislu, ono što smo za sad čuli, ali nije ništa došlo u proceduru, bi podupro tako nešto. I onda kažu neki, bune se i gledajte, pa vi cijenite rad zastupnika samo prema onome što vidite na sabornici, u sjednici, jel? Ali vidite vi na odbore. Tako je. Pa tako. Na odborima je ista stvar, neki put još i gore. Tako je, niko ne govori, odnosno oni koji govore površno da treba pratiti samo saborske sjednice, treba pratiti rad odbora i tu se vidi koliko ko još radi. Gore na odborima. Evo recimo, došao sam na odbor za pravosuđe 2 puta. Nijedan put nismo obavili posao. Prvi puta od 2,5 sata do 2 sata nije bilo kvoruma. Od 12-13 zastupnika bilo su 4 i tajnici. Na drugome je pak došao Cvitan, državni odvjetnik, znači jedna prevažna tema. Čak sam doveo ove kaznene prijave da ga pitam što je s time. To ćemo malo kasnije. I što se događa? HDZ sabotira dnevni red, od svega ništa. I sad ćemo o tome vjerojatno pričati tik pred ljetnu stanku, a ako opet nešto odigraju, tek negdje na jesen. Znači, izbjegavaju suočiti se s problemima i rješavati. To je izbjegavanje suočavanja s problemima. Mislite li vi da to saborska većina radi svjesno ili jednostavno oni ne znaju raditi svoj posao? Ima vam tu svega. Dio jednostavno ne zna. Mislim, još ni ja ne znam sve, uhodavam se, tako. Ali trudim se, apsolutno, sve što mogu radim. S druge strane, nema političke volje. Nema političke volje da se sad recimo dira u pravosuđe, da se dira u sudove, zato što upravo taj recimo DORH neće procesuirati kaznene prijave protiv tolikih sadašnjih političara. Na kraju krajeva Sanader je bio u takvoj situaciji. Najbolji primjer vam je recimo Glavaš. Nego idemo u to je li on kriv ili nije, ali njega su počeli procesuirati tek kad se razišao sa Sanaderom. Tek da je bilo nekih temelja što su čekali 10-15 godina. Tako to funkcionira i danas. I to je glavni hrvatski problem. Našalio sam se neki dan u Saboru, imate recimo film 7 godina u Tibetu ili knjigu 7000 dana u Sibiru. Treba napisati 10.000 dana na hrvatskom sudu knjigu. Jer ako vi čekate pravdu 10 godina, to uopće nije pravda. Najgori primjer, apsurd u Saboru, tajnica jednog odbora. Nakon 14 godina, dakle saborskog odbora, nakon 14 godina dobila presudu, a već je djeca odrasla, odselila, ne znam, uopće nema presuda smisla više. To treba rješavati odmah, sad. Ovo je jedna mala digresija, pa ćemo se vratiti na temu. Vidio sam na trenutak da se smijete. Kod vas je jako teško primijetiti da vas nešto može nasmijati. Inače, privatno, što vas smijava? Kad se Ivan Vilibor Sinčić smije? Kad se smije? Smije se uglavnom apsurdima. Aha, dobro. Da. Što ne mogu vjerovati da netko prodaje nešto što ne stoji i u to vjeruje. Dobro, imali, ne znam, smijete li se filmovima? Pa smijem se, normalno, da. Favorite nešto? Onome što smatram smiješnim. Dobro. Sigurno se ne smijete onome što se u zadnje vrijeme ističe kao afera Tomislava Karamarka, to je priča o njegovoj supruzi i o tome da je ona radila za Jozu Petrovića, Jozo Petrović za MOL. Što misli Ivan Vilibor Sinčić o tome? Gledajte, ako se sjećate, ja sam još u predsjedničkoj kampanji postavio pitanje vlasništva INA-e. Evo imam tu kaznene prijave koje sam pročitao u Saboru, ne znam, KRDO 915-12, 1324/12 i još nekoliko gdje se postavljaju dakle pitanja zašto nekoliko stotina Mađara radi u INA-i bez ugovora o radu, zašto je, ne znam, 8,5 tisuća ljudi otpušteno u par godina najboljih kadra, zašto se išla gasiti rafinerija u Sisku, planirana je i ona u Rijeci, zašto smo izgubili polja u Siriji, bijele noći, zašto neki ljudi koji su izvršni direktori INA-e u isto vrijeme rade u Tifonu, u nadzornom odboru, a Tifon 100% vlasništvo MOL-a. Dakle, i tu je sukob interesa. Ovo vam je samo nastavak toga. Ovo što se događa sa supružnicima Karamarko, to je jednostavno skandal i politička sramota, politička korupcija. Pa zamislite vi, ja sam Karamarko, hrvatski domoljub, borim se za hrvatske interese, za imovinu hrvatskih građana, da Hrvatskoj bude što bolje, borim se da INA bude naša, i to kažem na sva zvona. U isto vrijeme moja supruga
radi protiv hrvatskih interesa i savjetuje neprijatelja. Ja volim povući paralelu sa ratom, recimo da su 90. Ja sam Karamarko, hrvatski general, vodim hrvatsku vojsku u boru protiv neprijatelja, u isto vrijeme moja supruga savjetuje u Beogradu neprijatelja kako da uništi našu imovinu. Mislim, to ne stoji jednostavno. I smatram da Karamarko sam treba vidjeti što se tu događa i dati ostavku. Ovakve stvari više Hrvatska ne smije tolerirati. Što mislite, kakva je sudbina Tomislava Karamarka? Neki kažu ako i opstane u ovom trenutku da će ga to dugoročno ipak koštati pozicije, jer oslabljen je u koaliciji, međutim oslabljen je i u stranci. Zaigrao je, dolazeći na ovo mjesto, retoriku i teme koje su dominantno nacionalne ili nacionalističke. Međutim, INA je upravo ono što mu se može obiti o glavu. Što mislite, kakva je njegova pozicija u buduće? Gledajte, može on biti 1000 puta kriv ako se institucionalno to ne provede, ako se ne pokrenu ili ne aktiviraju postojeće kaznene prijave ili ako ga Sabor ne smijeni, kad to dođe na dnevni red, ništa mu se neće dogoditi. Gledat ćemo još jednu priču, kao što smo gledali Sanadera toliko dugo, a imao je tolike afere iza svega. Sve ovisi na kraju krajeva o Mostu. Ako im proradi savez, glasat će za smjenu gospodina Karamarka i to će onda biti njegov politički kraj. Koliko vidimo, oni su sad zauzeli poziciju da tvrde da to nije njihov problem. Da je to problem HDZ-a i nek ga HDZ riješi, odnosno pozivaju se i na povjerenstvo, ali HDZ-a prvenstveno. Most je ušao u koaliciju s HDZ-om misleći, mi ćemo njih moći ocjenjivati, oni bez nas ne mogu vladati, oni će napraviti što mi hoćemo. Ali su zaboravili da ista stvar vrijedi u drugom smjeru. Znači, HDZ može ocjenjivati njih, HDZ može rušiti njih, a HDZ lako obnovi svoju političku potporu, Most ne obnovi tako lako. Tako da oni sad tu pokušaju odigrati, imamo i mi čime boriti se, možemo mi vas ocjenjivati. Mislim da se do samoga kraja, možda do samog glasovanja neće znati kako će ovo proći. Bilo bi dobro da u najmanju ruku Most glasa svaki zastupnik prema savjesti. Ovdje u prvom dijelu emisije ste mi spomenuli komparaciju brak politika, pa mi sad na pamet pada baš ta tema. Sad kad govorite o odnosu Mosta i HDZ-a, recimo da je to neki brak iz interesa. Međutim, kao i svaki normalan brak, oni možda u ovom trenutku pod pretpostavkom da ih Karamarko, da tako kažem, vara, ne mogu pod pretpostavkom odmah izaći iz tog braka. Ili vi mislite da se, ako samo postoji sumnja da te neko, da tako kažem, vara, ja sad potpuno simplificiram situaciju, može napustiti ta zajednica? Gledajte, mi smo pregovore... Ja se ispričavam, vi uskoro ulazite u brak i kažu da jednostavno brak funkcionira kao kompromis dviju strana. Ovdje pričamo sad u ovom trenutku o dvije strane. Ako možemo povući tu paralelu brak politika, kako odmah na prvoj krivini, kad posumnjaš u neku, kako odmah izletite? Gledajte, onog časa čim se je pojavila ova afera, mislim to se vjerojatno već zna godinama, sad je netko odigrao tu kartu ili treba. Most je jasno trebao uzeti stav i reći ovo je sramota za Hrvatsku državu, kao što su neki ministri bili sramota, jer ono što se događalo ministrima nisu nikad trebali ući u vladu u bilo kojoj normalnoj državi. Tako da nema tu puno mjesta, niti treba ga biti za kalkulacije. Mi smo pregovore s Mostom prekinuli onog časa 2015. godine u Stonu, kad smo vidjeli da Božo Petrov nema namjere raditi treću opciju, nego da želi biti pomagač Karamarku, da je to sve unaprijed dogovoreno. Kako se to znalo da će on biti pomagač Karamarku, a ne Milanoviću? Je li on to vama rekao ili ste to naslutili ili kako? Pa jednostavno sam naslutio. Na kraju krajeva postalo je jasno. On je tada rekao, pa ne mora Most uopće ići na ove izbore. Mi imamo još 20 godina što rasprodavati. To je bilo šokantno za sve nas koji smo tamo bili. Bilo je jako puno indicija. Od sastanka s Karamarkom, od onog što su drugi ljudi na tom sastanku pričali, od svih informacija, onako kako se on ponaša. Znači, on je gotovo godinu dana zavlačio. Znači, mi idemo u bitku života, idemo uzeti vlast u Hrvatskoj sa ljudima koje ćemo mi okupiti jedan dana prije izbora. To se tako ne radi. Znači, ljude koje ja ne poznam, evo, ko da sad ja uzmem ovdje 5 ljudi, idemo mi na listu za Sabor. Tu sam već vidio taj neozbiljan pristup i vidio sam da je tu nešto drugo, da tu nisu ozbiljne namjere, ali se tako ne može ozbiljno raditi. Koliko ste pregovarali s Mostom? Je li bilo više sastanaka? Bilo je mnogo sastanaka, od veljače skroz do kraja tamo kolovoza. Ko je bio najkooperativniji na tim sastancima? Ko vam je dao najviše nade da ćete ipak uspjeti postići nekakav kompromis i da ćete ići skupo na izbore?
Pa to je zapravo bio sastanak 3 strane, neki puta i više. Tu je bila i udruga Promijenimo Hrvatsku gospodina Lovrinovića. Nekako, pa nisam imao puno povjerenja u Most od samoga početka. Nekako sam zbog njega u to vrijeme, jer sam mu tada vjerovao, mislio, ajde, tu će ipak biti nešto. A kad sam vidio da tu nema ozbiljne namjere, eto, to je završilo kako je završilo. Ajmo govoriti sad o onome što bi moglo biti. Ajmo govoriti hipotetički. Dakle, ne znamo koliko će ova vlada trajati, ali nek traje recimo godinu dana, 2, 3, nevažno. Vi idete na izbore, dakle kao Živi zid. Postoji li mogućnost, prvo pitanje, postoji li mogućnost da idete u predizbornu koaliciju s nekim? Pa možemo ići sa strankama koje nisu do sad sudjelovale u vlasti. Znači to su neke male stranke, recimo Akcija mladih ili ne znam, možda Nezavisni seljaci Hrvatske, takve stranke. Ne možemo sad mi ići u koaliciju sa HDZ-om, SDP-om ili nekim iz njihovih lista. Mostom? Nakon svega ovoga ne sa Mostom. Istraživanja kažu da u ovom trenutku imate koliko? Negdje oko 7% glasova, 8%. Koliko? Pa tako kažu. A to ide gore dolje. Dobro. Ajmo uzeti 2 opcije. Da dobijete 2 ili 3 zastupnika. Što u tom trenutku možete napraviti u Saboru? Možete li napraviti nešto više nego kad ste sam zastupnik danas? Možemo napraviti puno više, tako je. Ako gledate velike stranke koje imaju 50 zastupnika, oni imaju, ne znam, 3 zastupnika koji se bave isključivo financijama, 4 koji se bave braniteljskim pitanjima, 2 za poljoprivredu i tako dalje i tako dalje. S druge strane, ja sam sam i cijeli spektar politike manje više pada na mene. Mi imamo jako malo ljudi... Je to opterećujuće, budite iskreni? Je, to je izrazito jedan težak posao, jer morate jednostavno svakome posvetiti vremena i moći sve prezentirati. I to me s druge strane isto frustrira. Recimo, zovu me u emisiji Otvoreno da prezentiramo naš program organske poljoprivrede koji smo napravili. Ovako je debel, ne znam, onda ga smanjite ovako, pa na konferenciji vam je još manje. Ne možete sad prezentirati Bibliju tamo. I kaže voditelj emisije Otvoreno, nećemo od toga koji je to pisao, koji je vodio grupu, hoće Sinčića, on mi je kao roba. I nemamo jednostavno šansu da promoviramo druge ljude, naše sjajne ljude. Dobro, to je vaš zadatak. To je vaš zadatak. Možete Anu Šarić angažirati da vam pomogne u tome, da vam kaže jednostavno kako se to radi. Možda ima neki dobar savjet. A ne, bez šale, morate jednostavno na neki način, osim vas, Pernar, koliko vidim, se povukao. Da, mislim još je uglavnom odbor. A morate isproducirati neke druge ljude, to vam je tako. Mi ljude imamo i evo vidjet ćete sad na lokalnim izborima da ćemo predstaviti ljude i da ćemo pokazati naš kapacitet. Ono što sam rekao hipotetički, u redu, osvojite 3 zastupnika, rekli ste mi što možete napraviti. Međutim, što ako osvojite 20? Ako osvojimo 20, znači to nije vlast, onda bi mi odmah nakon što to saznamo, već kod neslužbenih rezultata proglasili sve te ljude oporbom. I nema više nikakvih pregovora i daljnjih koraka. Da imam 3 zastupnika, što ste me također pitali, evo ja bih poslao, ako treba i na dnevnoj bazi, što su radili neki zastupnici prije, u DORH na sastanak sa nekim državnim odvjetnikom, možda glavnim, zašto ova i ova kaznena prijava nije obrađena. Ja vidim na Odboru za predstavke i pritužbe gdje sam član, ljudi pišu, žale se na svašta. I tako je bilo i prije. I jednostavno nije bilo odgovora. Dok nisu zastupnici išli tamo, onda su neko vrijeme odgovori redovito stizali. Ali kad je već neko vrijeme prošlo, opet su se uljudili, opet nisu stigli. Ako sam dobro shvatio, vi želite eventualno sutra iskoristiti poziciju svojih kolega saborskih zastupnika da biste vršili pritisak na vlast. Ali smo vršili pritisak na neučinkovite institucije koje krše vlastite zakone i koje rade na štetu građana, često pristrano. Mislite li da na taj način možete više postići nego da ste u nekoj koaliciji? Dakle, ako ste u koaliciji, onda možete aktivnije sudjelovati u tome. Most je jasno pokazao da koalicijom sa HDZ-om ili SDP-om ne možete doći do promjena. To je nešto što sam ja znao i prije. Jednostavno, takav je politički sustav i oni su takvi kakvi jesu i tu nema interesa da se radi neka treća priča. Prva i jedina premisa treće opcije, nema koalicije sa prvom i drugom. To je to i mi ćemo se toga i držati. Što mislite o sljedećoj situaciji? Ako se ne varam, Europska komisija je ovih dana pohvalila Hrvatsku vis-a-vis programa koje je napravila ova vlada, međutim rekli su da se još aktivnije, ako se ne varam do 2017. treba uvesti porez na nekretnine. Što Živi zid, odnosno vi mislite o porezu na nekretnine? Porez na nekretnine će dovesti, mislim mi još ne znamo u kojem obliku, ali onome što je najavljeno, on će dovesti do velikog povećanja troškova velikog broja hrvatskih građana. Najčešće će tu stradati siromašni, ovaj osiromašeni srednji sloj koji je ostao.
doći će do nekoliko desetaka tisuća deložacija već u prvih par godina od primjene, jer će se od ljudi tražiti da plate nešto za što de facto nemaju novaca. Mnogi hrvatski građani jedna plaća dijeli od toga da su u blokadi, a nakon toga da su i u ovrsi. Dakle, to je zapravo nastavak ove priče. Vidim da velike stranke nemaju volje da raspravljaju o Ovršnom zakonu kojeg sam ja predložio i koji je stavljen u dnevni red, ali nije još na dnevnom redu. Mi bi morali imati tematsku sjednicu, recimo zašto ne sljedeći tjedan kad ne radimo. Cijeli dan, ako treba 2 dana o tome raspravljati, donijeti rješenja, zaključiti, idemo onda dalje sljedeći problem. A ne sad smo na prvom čitanju, pa onda neki druga stvar, pa onda opet odgađamo i tako vrijeme prolazi, ništa se ne rješava. Građani nam stradavaju i, kažem, moj interes da se i mojih birača da se riješi problem, idemo dalje na sljedeći problem. Recimo isto zakon o stečaju potrošača. Fali niz podzakonskih akata. Ne znam, unutra imate pravilnik o očevidniku, o posredniku, savjetovalištu i tako dalje i tako dalje. Taj zakon općenito nije dobar, treba ga popraviti. I ovo što je doneseno ne radi. Ali da se vratimo na porez na nekretnine. Vi kažete da niste za to da se taj porez uvede, ali mislite da će mnogo ljudi u prvom momentu već, da tako kažem, završiti na ulici. Međutim, što je s ljudima koji imaju 2, 3 ili 4 nekretnine? Ne bi li onda bilo korektno da na prvu nekretninu ne plaćaju taj porez, a da se naplaćuju na drugu, 3. ili 4. nekretninu? Jer ako neko ima 4 nekretnine, nekako je logično, ako država treba za socijalu, za mirovine, da se možda uzme njemu. Drugo je ako netko ima palače, ako netko ima 5, 6, 20 stanova. Nisam nikad baš pričao s takvim ljudima i ne znam kakvi su njihovi interesi, ja njih niti ne zastupam. Ja kažem, dakle, za svoje biračko tijelo kako će to djelovati na nas i zašto se to ne smije napraviti, zašto ćemo se boriti da se to ne napravi. Isto tako, taj potez jasno pokazuje, gledajte, nemamo novaca pa ćemo dignuti porez. To nije nikakva kreativnost. Svako može dignuti porez, rasprodati imovinu, to svako može, zadužiti se. Gdje je uspostava novog sustava vrijednosti? Gdje je okršaj sa korupcijom u ovim institucijama koje sam naveo? Time se treba pozabaviti. I onaj ko dođe, koji će se time baviti, taj će nešto napraviti za ovu zemlju. Dobro, lijepo je imati generalno stav, lijepo, možda i populistički, generalno stav protiv poreza. Međutim, porezi služe za to da bi se pomoglo ljudima u krajnjoj liniji koji nemaju ili koji ne zarađuju. Od nekud se mora uzeti. Za koje ste vi porez? Ajde da budemo ovako sasvim otvoreni. Niste za porez na nekretnine. Međutim, država je u problemu. I jednostavno vidimo da proizvodnja tako kaska. Ajde, nešto u zadnje vrijeme se to popravlja, ali nije dovoljno. BDP raste, ali opet ne dovoljno. Mislim, nekako treba zadovoljavati potrebe socijale. Ajmo od toga krenuti. A kako ako ne iz poreza? Gledajte, imali ste izvješće... I mirovine i... Imali ste izvješće pučke pravobraniteljice gdje je među prvim rečenicama jasno rekla da 92.000 umirovljenika u Hrvatskoj ima mirovinu manje od 500 kuna. To je ništa. Vi jednostavno gurate te ljude da skupljaju boce, gurate ih u sivu ekonomiju. Prema tome, ako bi oporezivali, ne znam, to bi mora biti ogroman porez da bi dali svakome nekakvu minimalnu naknadu. Znači, to se preko poreza ne može riješiti. Može se samo riješiti zapošljavanjem ljudi. Dakle, trebaju nam nova radna mjesta. A neće ih biti dok se kao prvo polako ne smanjuje porezno opterećenje što su na kraju krajeva i obećavali i dok se na kraju krajeva ne uspostavi institucije koje funkcioniraju, da se odmah rješavaju sudski predmeti. Da, to je sad taj vječan problem, ali sad kad ste spomenuli ovdje umirovljenike, mogu vam odmah postaviti pitanje kako zadržati mlade ljude u Hrvatskoj? Što mislite? Ili ima li tu rješenja? Dobro, generalno borba protiv korupcije, stvaranje boljih uvjeta i tako dalje. Međutim, što konkretno napraviti? Evo, mi svaki dan imamo priču da, ne znam, iz Slavonije, ona je sad u zadnje vrijeme dosta aktualna, da odlazi jako puno mladih ljudi. Ušli smo u Europsku uniju, vrata su na neki način ljudima otvorena, ljudi odlaze. Što učiniti da mladi ljudi ostanu u Hrvatskoj? Kao prvo, kažem, treba doći netko koji je autoritet, sad je to recimo premijer, i koji kaže, ljudi moji, teško je, znam, naslijedili smo mnogo problema, još će neko kratko vrijeme biti teško, ali mi smo odlučni da skroz promijenimo ovu zemlju. Mi se kao Hrvati moramo dogovoriti hoćemo napraviti nešto od ove zemlje ili nećemo. Ako nećemo, onda nemojmo si gubiti vrijeme, ali oni to ne misle. Predsjednica je to rekla u svom nastupnom govoru, rekla da ćemo biti najbogatija zemlja na svijetu. Dobro, ali oni to doista ne misle. Dakle, evo konkretno recimo. Okupimo sve hrvatsko znanje, osnujemo jedan tehnološki centar, nagrađujemo inovacije, kao što ja recimo od svoje plaće volim donirati inovatorima i kažemo ovo je naš prioritet, 1 milijarda kuna za taj tehnološki centar.
jedan konkretan primjer. I daćemo im i konzultantsku potporu i projekte ćemo im pisati. Neko ko zna nešto proizvoditi, da izvezemo, to će biti heroj hrvatskog društva. Zviždači će biti heroj hrvatskog društva, a ne da se mi bavimo Karamarkom, je li on kriv ili nije. On je jedan iz prošlosti dinosaur, ima mnogo takvih kao što je on i ne želim uopće gubiti vrijeme na njega. Za mene je tu jasna situacija čista. Međutim, kad govorimo o tome, dakle, vi kažete izdvojiti milijardu dolara, kuna, recimo. Kuna, da, dobro, ali i to se neko mora uzeti. To je isto opet porez, ali mirovinski uzmimo sustav. Političkim strankama. Mislite da će se milijarda kuna skupiti? Pa neće, skupit će se možda 100 milijuna ukupno. Da. Ne znam, uzmimo. Kraju krajeva problem je u našoj Narodnoj banci, u financijskom sustavu. Ali ono što vas želim pitati, dakle, ostanak mladih ljudi u Hrvatskoj zašto? Zato da bi ti ljudi uplaćivali u taj mirovinski sustav da sutra i vi i ja možemo dobivati mirovine. Kako stvari stoje, teško ćemo ih dobivati. Zašto? Prirodni priraštaj je takav kakav je. Dosta ljudi odlazi iz Hrvatske, kažu da će u sljedećem popisu stanovništva biti u Hrvatskoj manje od 4 milijuna ljudi i ozbiljan nam problem prijeti. Sada, imate li vi barem načelno, naravno da ovdje ne možemo razgovarati i nemamo vremena, ali u jednoj emisiji nadam se da hoćemo, o konkretnim mjerama što i kako. Međutim, natalitet povećati teško da ćemo napraviti u sljedećih 5 do 10 godina. To vas mogu pitati, jel vi želite recimo 3 djece, 4 djece? Pa želim recimo 2-3 djece. Natalitet teško da ćemo povećati, dobro, s ovakvim razmišljanjem možda. Ali što učiniti? Dakle, da li povećati, opet dolazimo tu do priče, da li povećati porez da bi umirovljenici sutra imali za svoje mirovine ili uvoziti radnu snagu? Treće opcije, to i demografi kažu, jednostavno nema. A uvoziti radnu snagu možemo iz Sirije, možemo iz Bosne i Hercegovine, Srbije. Mi se nešto moramo odlučiti, a mi se ništa ne odlučujemo. Gledajte, nama treba 10 puta manje političara u ovoj zemlji ili ne znam, nekoliko koeficijenata manje, jer vi danas ne možete biti, evo jedna priča, neki dan tajnik glavačkog društva bez da ste na neki način povezani sa nekom političkom strankom. I tako vam je, evo recimo konkretno u Vukovar što sam prijavljivao. U prvom mjesecu vam, mi znamo, saznali smo iz grada, objavili na internetu ko će dobiti 7 radnih mjesta u gradu. U drugom mjesecu raspisan je natječaj, u trećem mjesecu natječaj je završen, dobili oni koje smo mi znali. I onda su to opet napravili i sad to opet rade. Sve smo prijavili, nažalost DORH nije ništa još uspio riješiti i kakva je to poruka ljudima koji odlaze. Ali da vas prekinem. Vi mislite da će samo promjena te klime dovesti do toga da će u Hrvatskoj biti veći BDP? Opet vam postavljam pitanje... Mi smo u dužničkom ropstvu. Tako je, ne znam jeste promišljali o njemu. Uvesti radnu snagu da bi nam sutra neko mogao uplaćivati za mirovine, dakle da bi bilo više ljudi koji rade, jer mi objektivno imamo taj problem, samo ga niko ne uviđa, ili jednostavno dizati poreze opet da bi se te mirovine sutra mogle isplaćivati. Što učiniti? Mi smo u začaranome krugu, da. Vidim da ima žalbi dosta da ljudi ne mogu naći radnike. Ako već ne mogu naći, ako baš naši ne žele ili ne žele raditi po tim uvjetima, zašto ne primjerno dozvoliti nekome da dođe ovdje raditi? Na kraju krajeva mnogi naši ljudi su otišli u druge zemlje raditi na taj način. Čitao sam u Saboru neki dan priču iz Slavonije. Obitelj dignula kredit za neku kuću malu, 100 kvadrata, nije puno. Došla kriza, propao im posao i sada su 3 člana odrasle obitelji u blokadi, skida im se sa računa i svake godine koliko im uzmu otiđe negdje za zateznu kamatu. Tu vam je negdje i Hrvatska, mi koliko nam raste BDP, to nam nije dovoljno niti za kamatu, dakle mi možemo tu samo dolje. Ne vjerujem da postoji brzo rješenje u ovom financijskom sustavu. Ono što nama treba, recimo, što radi većina zemalja u svijetu. Recimo svake godine 10% novog novca stvoriti i uložiti u znanost, uložiti u projekte, uložiti u obrazovanje. Mislite samo tiskanjem novca ili stvoriti dodatnu vrijednost pa onda taj novac plasirati? Naravno, novac bi imao pokriće u dodanoj vrijednosti. Kažem, ne sad, ono koliko dozvoljava gospodarstvo da ne dođe do pada vrijednosti novca. To je recimo 5% novčane mase godišnje. Što kažete ovdje ste ga više puta spomenuli, što kažete za hrvatskog premijera? Jeste li očekivali kada je on došao na tu poziciju da će biti, a danas to možemo sasvim jednostavno konstatirati, da će biti tako rezerviran prema prvom potpredsjedniku vlade Karamarku? Gospodin Orešković, ja sam ga bio nazvao svojedobno klonom, mogao je također biti gospodin Vanđelić, premijer, on isto ima svoje pozicije u INI. To vam je sve jedno isprepleteno društvo viših
bivših i sadašnjih političara. Ako se sjećate, Sanaderovi ministri su bili Grabar-Kitarović i Karamarko. U to vrijeme mislim da je on došao tu sa jasnim namjerama da dovede recimo neke korporacije vanjske, recimo taj Monsanto nesretni, da proda nešto imovine i kad obavi svoj posao on će otići. I kažu neki je došao na puno manju plaću, ne vjerujem. On možda ovog časa dobiva manje, ali kad on ode, kad podvuče crtu, bit će u debelom plusu. Sumnjate u njegove dobre namjere? Sumnjam u njegove dobre namjere. Zašto? Zato što je svojedobno rekao da su korporacije važnije od ljudi. Ja u to ne vjerujem. Jer je to narušavanje demokracije. Mi imamo ovog časa sukob i na globalnoj razini između korporokracije, dakle de facto neoliberalnog fašizma i demokracije koje želimo koliko toliko održati. Imate na kraju krajeva i od Varoufakisa također sjajnu izjavu u tom smjeru. On isto vidi taj sukob. A vi sad spominjući njega, znači li to da vam je on na neki način, neću reći uzor, a možda i je, ne znam, i ono što je on radio u Grčkoj, ili? Gledajte, da bi mi riješili situaciju u Hrvatskoj, a općenito i globalno, mi moramo gledati i dugoročno. Kad je Tuđman osnivao Hrvatsku, on je imao, ne znam, 65-70 godina. Ja ovog časa imam 25 godina. Ja ne mogu sad gledati u prošlost. Ja moram gledati u budućnost i moram vidjeti i nešto što će biti za 20 godina, što možda ovog časa izgleda nevjerojatno. Ali, kažem, moram gledati cijelu situaciju. Što se tiče Varoufakisa, on je blizak marksizmu. Naša podjela nije takva, kapital, rad. Naša podjela je vjerovnik, dužnik. I tu, dakle, počinje nešto kod čega smo mi radili. Ovdje ste spomenuli Franju Tuđmana. Kako je vaše mišljenje o njemu? Je li on pozitivan ili negativan povijesni lik? Gledajte, vrlo malo toga u životu općenito imate što je bijelo ili crno. Mnogo toga je sivo. Tuđman ima sve zasluge za osnivanje Hrvatske države, naravno, a ono za što je odgovoran s druge strane je što je dozvolio da se stvori proces pretvorbe i privatizacije, određena ekipa ljudi koji do dana danas imaju golem utjecaj i na politiku i na sve druge sfere i koji de facto paraliziraju naše institucije. Kad taj problem riješimo, to je ovaj problem institucija. Onda ćemo ići naprijed kao društvo. Hoćete li pomoći bivšem predsjedniku Mesiću ako vas pozove, a treba biti deložiran iz svog ureda s obzirom da mu prijeti deložacija? Naravno da ne, to nije, nije uopće mjesto za stanovanje, nije jedini dom. Dobro. Inače, što mislite o bivšem predsjedniku Mesiću? Danas sam pročitao dobar komentar. Ako ste ga se željeli otarasiti, ajde da budemo tako jasni u Saboru. Jedan komentar, a mogu i reći u Večernjem listu je kolega Mikić napisao, onda mu niste trebali uzimati ured. Sad će biti još prisutniji u javnosti nego što je bio prije. A ušteda nije baš tako velika. Ja sam još tijekom kampanje govorio da nam taj ured ne treba. To nije, naš politički sustav nije takav da predsjednik ima nekakvu važnu ulogu. Dakle, zato sam glasao za ukidanje toga ureda. Pitali ste me moje mišljenje o bivšem predsjedniku Mesiću. Slično je kao Iza Josipovića. Dakle, nije mnogo napravio za vrijeme svog mandata, a ne čini baš ni gospođa Grabar-Kitarović. Što tu najviše mislim u odnosu na njihove ovlasti? To su ove institucije. Predsjednica treba prozivati zašto nisu ove prijave riješene, zašto institucije ne komuniciraju jedne s drugima, zašto uredu predsjednika ne odgovara po nekoliko godina, ne znam, neko ministarstvo i tako dalje. Dakle, ne djelovanje sustava. Ono o čemu smo rekli da ćemo razgovarati, to je i tema privatizacije. Došli smo u situaciju da se najavljuje privatizacija velikih tvrtki koje imaju većinske državne udjele. Generalno, što mislite o tome, pa onda možemo i pojedinačno. Hrvatska kao država ima udjela u mnogo firmi, negdje je to par posto, to nije šteta prodati, iz njima ne možete ništa. Međutim, stvari koje su strateške, stvari koje su od ovog posebnog interesa, to jest firme koje posluju sa plusom, tu apsolutno ne treba dirati. Naš stav je ovog časa, dakle, do ovdje ni koraka nazad. Ovo što sad imamo, to treba čuvati, a ne rasprodavati. Pogotovo ne rasprodavati na telefonskoj sjednici, bez pitanja Sabora, što mi je drago da će sada doći u Sabor, da mi raspravljamo. Jer jedino mi kao predstavnici naroda možemo
legitimno o tome odlučivati. Ali evo moj kolega Kardum s HTV-a kaže da su to u stvari partijske firme, nisu to državne firme i to je dosta točno. Pogledajmo od HEP-a pa nadalje. To vam je onaj problem da ne možete biti anjelovačko društvo bez političke linije. Da. Nažalost, u tim firmama da kako zapošljavalo se je po tome ključu. Ali ako vi stavite nekog koji je korumpiran, koji ima loše sebične namjere, bilo u privatnu firmu, bilo u državnu firmu, ta firma će vam propasti. Imate Enron, imate, ne znam, hrvatsku neku firmu. Ne, to sam htio pitati. Mislite li da je bolje da su firme partijske ili da su ipak privatne? Te o kojima govorimo. Ove firme o kojima govorimo, trebamo prije svega staviti sposobne ljude tamo, naći ih na natječaju, pravom natječaju, ne kao ovome u Vukovaru. Ako prodamo, što mi gubimo? Možda ćemo dobiti kratkoročno nešto novca, ali mi gubimo kontrolu. Kontrola je nešto što je ključno danas. Evo, ako recimo rasprodamo apsolutno sve, što su Grci napravili, to je naš slični scenarij. Dakle, imate ogroman i sve veći i veći dug i nešto imovine. I prodate tu imovinu, opet imate taj dug. Onda je bolje biti u tom sustavu financijskom dužan i imati imovinu, nego ne biti dužan, nego biti dužan i nemati imovinu. Što s prodajom Podravke? Prošle godine ostvarila 400 milijuna kuna neto dobiti, ali i ona se spominje u tom paketu. Posluje sa plusom, nema potrebe da se privatizira. Što s čelnim čovjekom Podravke kojeg je imenovala politika? A koji se pokazao sposobnim menadžerom? Ako se pokazao sposobnim menadžerom, onda ga treba ostaviti. Ako se pokazao da nije, onda ga treba jasno maknuti. Ali, kažem, mi moramo depolitizirati mnogo toga u Hrvatskoj. Manje političara sa takvih funkcija kao što je vođe državnih firmi, upravljanje javnom imovinom, maknuti politiku, maknuti one HNS-ovce što su u HEP stavljeni, itd. itd. Dobro, ali evo sad kad govorimo o Podravci, mislite li da bi za Podravku trebao biti raspisan javni natječaj, pa nek se Mrsić javi na njega? Ako bi se išlo u smjenu direktora koji nije dobro radio, naravno treba biti raspisan javni natječaj. Javni natječaj se ne raspisuje za gradonačelnika, ali se raspisuju izbori. U izborima za karlovačkog gradonačelnika rekli ste da ćete sudjelovati. Hoćete li? To bi trebalo biti kada? Sljedeće godine. Hoćete li? Što vi to nudite Karlovcu, a ne nudi sadašnji gradonačelnik, odnosno HDZ koji je na vlasti? Ako vi gledate izlaznost općenito na lokalnim izborima, vidjet ćete da izlazi 45% ljudi. Dakle, ostali ili ne vide važnost u tim izborima ili su razočarani. Ja želim prije svega ponuditi, mislim, ne želim ovog časa još otkrivati izborni program, jer do kraja još nisam niti napravio. A kad bi ga iznio, odmah bi tu počela zvanje ljudi koji su mi pomogli da u tom radi. Dakle, imam loše iskustva sa time. Karlovcu prije svega treba više infrastrukture, ima dijelova grada gdje nema kanalizacije i treba mu mnogo više posla. Otkad je propala industrija, Karlovac vam je jedan veliki de facto park. A ako postanete karlovački gradonačelnik, povlačite li se iz Sabora? Pa gledajte, u tom slučaju svakako bi se posvetio gradu Karlovcu. Na kraju krajeva, zašto odlazim, tako reći, u Karlovac? Zato što želim, jer će u Zagrebu biti glavni fokus lokalnih izbora, želim pružiti drugim ljudima priliku da se istaknu, recimo, u kampanji za Zagreb također. Zagreb je zanimljiv također. Rekli ste da ćete imati svog kandidata? Imat ćemo svog kandidata, tako. Što kažete na toliku popularnost Milana Bandića u Zagrebu? On je tu neprikosnoven. Barem istraživanja tako govore, ali i izbori. Nažalost. Gospodin Bandić je tijekom svojeg vladanja Zagrebom napravio jako mnogo afera i financijske štete gradu Zagrebu. Međutim, on je također stvorio svoju infrastrukturu, o čemu sam vam govorio, nepotizam, klijentelizam, koji su, nažalost, ovisni o njemu i daće mu vrlo vjerojatno glasove i na ovim izborima. Tako da nemam dobro mišljenje o cijeloj njegovoj stranci. Aktualno gradonačelnikova. Dobro, ali što vi njemu možete suprotstaviti u Zagrebu? Kažete ovdje nećete za Karlovac otkrivati karte, ali da bi se išlo protiv Bandića, a izgleda sad i protiv Sandre Švaljek i ne znam ko još najavljuje kandidaturu. Josipović je danas predstavio svog kandidata. Da. Tako je, Anka Mrak-Taritaš i tako dalje. Što vi možete ponuditi Zagrebu? Možemo ponuditi. Ne mogu vam otkriti još ovog časa. Imat ćemo konferenciju, predstavit ćemo svoje kandidate i program. Jeste li vi Zagrebčani ili Karlovčani? Ja sam Karlovčan, rođen sam u Karlovcu, već dio života sam proveo ondje. Namjeravam živjeti u Karlovcu, namjeravam se naseliti u Karlovcu. U najgorem slučaju negdje u okolici, prema tome. Jedan gledatelj se javio prije emisije pa je rekao da vas pitam da li vi živite u Zagrebu u Nehajskoj ulici i da li ste tu prijavili boravište? Ne, tamo je moja završnica imala stan u najmu. Dakle, ovog časa kad je Sabor sam na Laništu. Dakle, na svom trošku. Nisam uzeo ove privilegije od 4000 kuna što sam imao pravo.
A imate pravo na njih jer živite 65 km od Zagreba. Ja sam išao pitati u tajništvu imam li pravo, imate pravo, želite iskoristiti pravo, ne želim. Zato što smatram da su te privilegije nepotrebne. Kažem, zalažem se za dokidanje novca koji ide strankama. I ne znam, to je negdje u 4 godine, ako toliko izdrži, negdje 200.000 kuna sam otpisao. Koliko vam je najam za stan na Laništu? 300, ja mislim. Je li sve ono što se kaže 1/1, imate li ugovor za to? Saborski se zastupnik morate imati. Danas više nema unajmljivanja stana na crno. Koliko ja znam, sve je u redu. Ne bi ni išao u nešto što nije u redu. Dobro. A koja je vaša biračka baza? Kome se vi u stvari obraćate? Da li si na neki način vezujete ruke ako ne želite recimo razgovarati o vrijednosnim pitanjima, a vidi se da je to biračkom tijelu užasno važno? Jednom dijelu biračkog tijela užasno važno. Moji birači su, to sam rekao i tijekom kampanje, je 99% stanovnika Hrvatske. To su svi ovi koji spadaju u ovu grupu dužnika. Dakle, mi smo stranka protiv vjerovnika. Ne mislim sad vjerovnika ako duguje to susjedu, nego protiv ovih bankarskih oligarhija. Nastojimo se obratiti svima i nastojimo ukazati da se svi trebamo ujediniti oko najvažnijih problema, oko rješavanja problema nezaposlenosti, korupcije i tako dalje. Evo što se jučer dogodilo. U isto vrijeme je bio prosvjed protiv TTIP-a i prosvjed za ili protiv prava na pobačaj. Mnogo medijske pozornosti, čime je pomogla i supruga premijera, je otišlo na ovaj prvi prosvjed koji su bili gotovo isto vrijeme. Tako da, evo vidite u praksi kako to izgleda. Naravno, imaju svi ljudi pravo prosvjedati da pači. Drago mi je da je bilo tako. Kažete da ste protiv bankarske oligarhije, o tome ste dosta govorili prije izbora. Jeste li protiv korporativne oligarhije? Znate zašto vas to pitam? Evo baš prije neki dan u dućanu u kojem kupujem namirnice obratila mi se prodavačica s temom zašto ne napravite temu o jednom velikom trgovačkom lancu s kojim je ona imala izrazito negativna iskustva. Žena ima 46 godina i kaže da su je maltretirali zbog činjenice da je prestara i da previše moraju za nju plaćati i da su joj nakon nekog vremena dali otkaz. Ja sam rekao, nema problema da napravimo temu ako želite govoriti. Međutim, danas je teško nekoga naći ko će govoriti o tome da ga, evo ovdje govorimo o maloprodajnim lancima, odnosno i lancima veleprodaje, da zlostavljaju radnike. Što mislite, dakle, ponovno se vraća na pitanje, konstatirate da je u bankarskoj oligarhiji problem, međutim... Korporativno je u jednom dijelu, gdje se krše radnička prava, gdje se oštećuje država. Šta nije? Banke i korporacije, to je to. Ne vjerujem da je bit kapitalizma. Onda ste vi marksista ako se borite i protiv jednog i protiv drugog. Ne, nije bit kapitalizma sigurno da se krše zakoni. Što se tiče naši ljudi koji bi htjeli govoriti, apsolutno, ako sjećate naše konferencije o razminiravanju, mi smo sve dogovorili u Saboru, dvorana, pozvali novinari i tako dalje, da bi 2 sata prije zvali iz Mungosa i drugih firmi ljude koji su trebali govoriti, njih 6, da ne smiju govoriti. I oni, nažalost, plašili se i otkazne konferencije, ali smo opet uspjeli ih ohrabriti da progovore o problemu, pa smo organizirali opet. I poslali smo tu problematiku u medije. Ali ono što je tužno, vi otvorite jednu temu, o tome se govori 2-3 dana i onda to nekako zaboravi se i onda se opet otvori, pa opet se zaboravi. Trebalo bi, dakle, otvoriti temu i dovršiti do kraja. Ono što sam rekao da treba Sabor napraviti. Otvoriti temu, riješiti, idemo dalje. Jedna tema koja se ovih dana otvara je i tema prostitucije, odnosno zakonskog tretmana prostitucije. Ide zakonski prijedlog, dakle prijedlog kaznenog zakona, dijela kaznenog zakona koji bi trebao u buduće sankcionirati i klijente i prostitutke. Što vi mislite o tome? A drugo pitanje je jeste li za legalizaciju prostitucije? Pa nisam znao da to ide u proceduru. Koliko sam gledao na dnevnom redu nije ništa takvoga još došlo. Mislim da bi u 6. mjesecu trebalo. U 6. mjesecu, da, to su očito prevažne teme. Ako znate, bilo je još u Kraljevini Jugoslaviji, ako se ne varam, legalizirana prostitucija. Pa ja osobno nemam neki stav. Mislim da sadašnje stanje ne treba mijenjati. Naravno, tu su opet rasprave. Kad legalizirate u kojoj mjeri, Njemačka ima pa neki nemaju. Mislim da trebamo napraviti, kao i o drugim pitanjima, javnu raspravu i u Saboru. Mislim da je najbolje rješenje referendum, ali kažem opet ćemo se baviti mjesecima time kao i nogometnim prvenstvom. To mi nije drago. Ne volite nogomet? Pa volim gledati kad igra reprezentacija, ali ovo će definitivno uzeti fokus javnosti na nogomet. Kažete da ne volite razgovarati o vrijednosnim temama, međutim ono što bi vas hipotetički pitao, pa se nadam da ću i dobiti odgovor, je da ste premijer.
ili kandidirali ste se za predsjednika pa niste to postali, ali da jeste. Biste li išli u Jasenovac i u Bleiburg? Ili ne biste išli ni u Jasenovac ni u Bleiburg? Išao bi na oboje. Išao bi na oboje. Bio sam ove godine u sklopu saborskog izaslanstva u Jasenovcu. Htio sam ići i u Bleiburg u sklopu saborskog izaslanstva. Međutim, zbog drugih obaveza nisam stigao. Namjeravam ići sljedeće godine. Gledajte, svake žrtve treba istražiti što se dogodilo. Sukladno saborskoj deklaraciji, dakle, treba postaviti prošlost znanstvenim institucijama, arheologiji, povijesti, a žrtve treba dakle, istražiti što se s njima dogodilo i odati im počast. Evo, pri sam kraj emisije zasnivate obitelj, uskoro ćete postati tata. Što mislite, kako ćete biti otac? Jeste vi neki strog, 25-godišnji budući tata ili kako sebe vidite? Pa gledajte, to je za mene svakako jedno novo iskustvo, a vjerojatno će to biti pokušaj pogreška. Svako dijete je jedinstveno i svaki roditelj je manje više jedinstven. Uzet ću savjete starijih, nešto iz svoje kuhinje i vjerujem da ćemo biti dobri. Što biste voljeli svome djetetu usaditi kao neke temeljne vrijednosti? Pa htio bi, ako bi trebalo nešto od mene naučiti, što svakako bi, htio bi da se bori, dakle, da ne trpi nepravdu, da se bori bez obzira, kažem, na cijenu. I kako gledate intervjue sa 100-godišnjacima, najčešće kažu, dakle, koju poruku šaljete, kažu, nemojte trpjeti nepravdu, borite se. Napravite što je ispravno bez obzira na posljedice. Prođe 18 godina i vaš sin, koji će se zvati Ksaver, tako je, kaže, tata, meni se sviđa HDZ, ja bi ušao u HDZ. Ili SDP. Pa teško da bi tako nešto napravio. Pitanje hoće tada biti još HDZ. Jel poštujete i u tom slučaju volju slobodnog izbora? Pa gledajte, nakon 18 godina pravno, a biološki i prije, ljudi imaju pravo na slobodnu volju i ja ne mogu nikoga ograničavati. Dobro. Koje su vam trenutačne akcije? Kažu, oni koji vas pomnije prate, nema vas sad toliko oko deložacija, međutim ni nema toliko deložacija, ali ako se ne varam, vidio sam da je danas trebala biti jedna u Branimirovoj ulici u Zagrebu, gdje je grad Zagreb... Nije sigurno, nedjeljom nema deložacije, ne rade sudovi, nema ovrha. Jučer je bio tekst gdje vlasnik te imovine tvrdi danas će me doći deložirati, ali recimo i da je to sutra. Koje su vaše trenutačne akcije? Kome pomažete? Nema toliko deložacije, zašto ih nema? Pa deložacija ima, ali ono čega, nije da smo mi odustali, kao što neki zlokobno kažu, odustali su ovrhovoditelji. Mi smo imali deložaciju u Lepovini, ove nesretne Raiffeisen zadruge. Odustao je ovrhovoditelj par sati prije nego što je trebala biti deložacija. Dakle, ja sam u Saboru, mislim da je to bilo četvrtak ili srijeda, sam htio o tome nešto isto reći i onda me zovu, odustao je ovrhovoditelj. I bio je još jedan takav slučaj. Dakle, kad mi se najavimo, doći ćemo, oni dignu ruke i onda za godinu, dvije se jave. Neki ljudi uspiju riješiti svoje probleme tako, dobe neki sud koji je tu ili odu u Njemačku, zarade nešto, plate. Kakva je situacija trenutačno u Živom zidu? Bila je turbulencija, jesu li one smanjene sada, jer su smirene, jer vi ste se konsolidirali kao stranka? Da, naravno. Mi smo prerasli iz jednog aktivističkog raspoloženja, aktivističkog pokreta u jednu parlamentarnu stranku. Nema nikakvih ozbiljnih problema, radimo dalje u sklopu s našim programom, pišemo amandmane kao što je ovaj amandman bio proračun ili ovaj za smanjenje financiranja stranaka, pišemo prijedloge zakona, promjene zakona o referendumu, promjene ovršnog zakona koje smo već prijavili u proceduru, državamo akcije diljem Hrvatske, dakle širimo naš spektar djelatnosti, organiziramo ljude u stranačke odbore, dakle da se bave onim čime se inače bave poljoprivredom, financijama, zdravstvom, kako bi što kvalitetnije ponudili rješenja. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam, gospodine. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Inače, za kraj jedna kratka pričica. Naime, često se gledatelji javljaju i pitaju nas zašto ne zovete Tomislava Karamarka, zašto ne zovete gospodina Oreškovića. Gospodina Karamarka zovemo u zadnjih 6 godina, ja mislim jedno 15 puta sigurno da smo ga zvali. Čovjek jednostavno ne želi doći. Gospodina premijera smo zvali, ja mislim jedno 4 ili 5 puta. Postoji neko obećanje, ali za sada se to nije dogodilo. Ali ono što želim reći, unatoč činjenici da gospodin Karamarko i gospodin Orešković ne dolaze u emisiju. Emisija je Nedjeljom u 2 u ovoj 16. sezoni bilježi porast gledanosti i to ne od jučer do danas. Mi smo analizirali 20 emisija od početka godine do danas.
Gledaniji smo za oko 2% u AMR-u i 5% u share-u, ali da vas ne gnjavim sa tim brojkama, oni koji se razumiju u AMR i share znaju o čemu se radi. Ali recimo svaku emisiju gleda u prosjeku 70.000 ljudi više ove godine u 16. sezoni nego u 15. sezoni. Hvala vam što nas gledate, vidimo se i sljedeći tjedan i naravno hvala ekipi koja radi emisiju Nedjeljom u 2. Doviđenja.